S nama je Ante Vlahinić, novi prvi čovjek Dubrovačkog teatra. Dugo smo čekali kako će se razriješiti situacija, ko će doći na mjesto bivše ravnateljice. Sad si tu, mlad, uspješan, redatelj, nešto si se kao i dokazivo. I sad si evo zasio u ovu vruću stolicu i idemo za početak se vratiti puno, puno unatrag. Pretpostavljam da si se i ti kao mali putio po teatru, mami oko skuta i gledao sve i svašta. Kako je krenula ova tvoja nekakva želja i volja za bavljenjem ovim poslom? Prvo, najdraže mi je ovo mladi, mada ne znam koliko odgovara istini, ali hvala. Bila je situacija takva da mati je radila u kazalištu, sreća kad sam bio mali, vas da bi naravno stjecajem okolnosti dolazi ovdje, igrao se. To čovjek dok je mali naravno i ne konta, Bogu hvala, ali naravno da vam to negdje ostane kasnije. I dugo vremena nekako i nisam baš promišljao kazalište da će biti ono kojim, zanimanje kojim ću se baviti. Tek je negdje nekako u Zagrebu se nekako rodila ta ideja, jer kad je čovjek u Dubrovniku cijeli život, onda je nekako to kazalište, što kazalište Marina Držića, što ljetne igre, stalno ste nekako u sto i to promatrate kao nešto što ide uz vaš život, koji sport, koji vijesti, koji sve drugo, nešto, da, pod normalno. Tek onda nekako u Zagrebu čovjek počne shvatiti kad se bavi nečim drugim, da odjedan put nekako je u Zagrebu to kazalište manje direktno prisutno u životu. I onda sam nekako sam sa sebe iznenadio koliko odjedan put angažmana trošim uz druge obaveze na iću kazalište, na promišljati u kazalištu. Tako da se tu tek nekako počela rađati ideja bavljenja kazalištem. A onda naravno se rodi ova naknadna pamet u kojoj skužete da je to u principu sve počelo kad sam se u debeloj osnovnoj školi tu igrao i sa velikanima kazališta Marina Držića i onih kojih više nema, nažalost, i ovi koji su nam još tu. I svaki put kad čovjek prolazi ovdje kroz ove prostore, sjeti se. Najljepša stvar su bile puce. Igrali smo se vazda na puca, a ja sam imao onda direktni pristup apsolutno valjda najvećoj zalihi puca u Dubrovniku, tako da sam uvijek imao najveće golmane, onako neke velike, tako da je samo radi puca mogu reći da to je to. A naravno da je bilo penjanje na šufit, slike, kostimi, provlačenje kroz ove male hodničiće i tako. A i sve te glumce koji su vi kad ste mali nekako vam to nevjerojatno izgleda da jedan put ima puno nekih velikih dunda, starijih i teta koji se ponašaju kao mala djeca nekako. Svi drugi su mi onda stariji bili ozbiljni ovako, a glumce vi gledate, dundi rade, a zezaju se izvrsno. I to je ono najbolji mogući vrtić. Ili evo do čega me dovelo sad. Sad ćemo vidjeti da će završiti na dobro. Uglavnom, to kad si rekao da je sve puno velikih dunda i teta koji se igraju i zabavljaju, hoćeš pokušati prenijeti tu neku atmosferu koja ti je ostala u pamćenju sad u ovom svom mandatu? Ma, naravno da ću nastojati, nisam ni prvi koji će to probati, ni zadnji koji će to probivati, koliko ću uspjeti, vidit ćemo. Okolnosti su se jako promijenile i u životu i u gradu i u državi i tako sve malo nekako puno više posla sa strane, puno više nekih stvari smeta, tako da se možda takav neki štih možda malo i izgubio, velim što je i prirodno u svim tim promjenim okolnostima, ali nastojat ćemo se naravno potruditi da da inzistiramo na igri. Na kazališnosti na igri, a vidit ćemo koliko što velim. Situacija je takva da mi imamo, nažalost, ansambla, evo sad imamo 14 članova ansambla, što je malo. To je za nešto, za jedno kazalište, za jedno dubrovačko kazalište koje ima i prava i obaveze u odnosu na svoju povijest. Imati puno veći ansambl, puno širi ansambl.
Zašto je to tako? Imamo toliko užasno puno glumaca koji izlaze s akademije. Kako mi to nemamo dovoljno? E, mada, jasno nam je svima situacija da je i prometno i naravno da je Zagreb najveće kulturno središte u Hrvatskoj. To ima i najviše posla. I prije rata je Dubrovačko kazalište imalo, mislim, 24 glumca u ansamblu. To sad zvuči ko nevjerojatno. Naravno da je taj prekid došao u ratu i da je taj prekid došao opravdano, zato što se dosta ljudi zateklo ovdje. Naravno da je dio ansambla i ostao i radio, drugi su iskoristili koji su bili mlađi i priliku poću Zagrebi raditi, jer je bila nezgodna i naravno teška situacija u Dubrovniku, tako da je taj neki broj polagano nekad malo rastao, nekad malo padao, ali to je taj neki prosjek koji održavamo mi danas. Kako ti razmišljaš kome dodijeliti ulogu, s kim raditi kad radiš neku predstavu? Ma čujte, to vam je naravno da uvijek od projekta do projekta i naravno da svi smo ljudi različiti, isto tako su i svi glumci različiti. Različiti su karakterom, različiti su glumačkim pristupom, različiti su i fizionomijom, nije ni to naravno zanemariti i to je legitimno. I naravno da onda čovjek koji se bavi teatrom gleda predstave, gleda dugo godina predstave. Kad dođete raditi u određenom kazalištu, jer vam daju zadatak raditi u određenom kazalištu ili vam daju da birate ansambl slobodno, onda naravno da vi imate ili bazen određeni iz kojega odabirate, raspodijelite po ulogama ili imate neke svoje prohtjeve pa onda potežete rude za rukave ili molite direktore i tako. I uvijek se tu nekako se uvijek složi ansambl. Dosta često, u zadnje vrijeme, drago mi je da je to rjeđe, nekako se zna često u javnosti provući ta neka teza kao da mi nemamo baš nešto dobre glumce, pa da su oni svi nešto kazališni, da su filmski, da su oni malo nešto, ne znam, zastarjeli. To nije istina. Imamo izvrsne glumce. Možda je tome razlog upravo ova fama da se uvijek sve vrti u jednom te istom krugu. Kad se snimaju filmovi, određeni režiseri uvijek imaju iste favorite. Ma, naravno. Možda ma, je do toga. Ima tu svega, sigurno nije, nego jednostavno prateći rad i akademije, i na akademiji, i mladih glumaca poslije akademije, i starijih kolega, mi imamo izvanredne glumce. A na nama je redateljima da onda taj talent uspijemo našim talentom nekako dovesti do kvalitetne predstave, ali za glumce se kako u Dubrovačkom kazalištu, tako i uopće u Hrvatskom kazalištu ne moramo brinuti, ali moramo ih paziti. Kako je izgledala tvoja prva predstava, tvoj prvi samostalni projekt? Prvi kako si se nosio projekt s toliko veličina i nepoznanica? Ma ne, ma to vam uvijek nekako radio sam de facto pre, evo sad, čak ja ne mogu to datumski ni razgraničiti. Prve stvari što sam radio ovdje u kazalištu je bio kabare Marlene Dietrich sa našom glumicom iz ansambla Glorijom Šoletić. I drugi dio kazališne sapunice Libertina na maloj sceni. I to su naravno ljudi koje vi već nekako cijeli ste život s njima, sad se opet vraćamo na onu priču od kad sam bio i mali, ali jednostavno i kroz asistiranje na ljetnim igrama i kroz asistiranje ovdje u kazalištu, vi te ljude sve znate. Tu, naravno, tu uvijek može nekako biti dvosjekli mač gdje vas onda ljudi nekako stalno vide kao, jeli, ono, ma znamo mi njega od kad je mali, jeli, ali naravno da onda upoznate ljude i privatno i umjetnički, tako da nije to neki veliki. To možda čovjek dok razmišlja pa mu se možda neka trema i rodi, ali nekako to sve teče prirodno i nema tu nekih problema. A kako će to izgledat sad kad si ravnatelj kazališta? Koliko ćeš se ti imat vremena baviti onom drugom stranom? Ma da, i režija vjetrometina, a pogotovo je onda još i igra na testo, što se reče vjetrometina. Uvijek vam naravno dolazi sa strana nešto što ne znam, da se razumijemo, nije to nešto niti nemoguće, niti komplicirano, niti ne znam što, nego je, to je priroda, stvar je takva da se surađuje s dosta ljudi, dosta je tu nekih faktora koje čovjek treba koordinirati, to nijednome nije lako da se razumijemo. Ravnatelju bila mu bolja situacija, bilo materijalno, bilo na ne znam koji uvijek način. Uvijek između sto nekih vatri. Ma je, uvijek
problema ima. To kad mislite da nema problema, to onda znači da nešto u nešto niste upućeni. Tako da, ali na kraju krajeva nikome na poslu nije idealno, niti mu je lako, zašto bi ravnatelju kazališta bilo lakše ili bilo kome. Pitaju me dosta je li namjeravam ja se baviti režijom unutar ovih prvu godinu, ne znam ništa što vam rečem. Ima toliko toga što čovjek mora usvojiti, vidjeti, naučiti, uputiti se u to da jednostavno dogovarati, kontaktirati, da vam pravo rečem da nemam pojma, iskrenije. Ali kako vrijeme bude odmicalo, kako se bude, nadam se, što prije uspio ubaciti u sistem kako treba, da ću svakako imati i motiv i želju što radi ansambla, što radi cjelokupnog programa, radi tu, Bog hvala, u Dubrovačkom kazalištu, uz ono neku kičmu repertoara koja je u programu koji je prihvaćen od strane vijeća. Uvijek će biti prostora za neke manje projekte, dakle, koji su na velikoj sceni, na maloj sceni, koji na neki način se referiraju na tu repertoarnu kičmu, a koju ja kao ravnatelj i redatelj mogu sa nekim iz ansambla, to ćemo, što se reče, nekako u hodu, u hodu probati riješiti, jer ima glumac ansambla koji su isto tako jako želi raditi, imaju već neke svoje naslove, ideje, pa ćemo svakako to probati ukomponirati. Dakle, to je program koji je već prihvaćen, ti si došao na gotovo. Moraš ga nekako ostvariti. Dakle, postoji moj program na četverogodišnji koji se aplicira, dakle, na natječaj za sljedeći četverogodišnji plan. Dobro, kako će izgledati ovaj tvoj prvi ravnateljski dio? Tako, što se tiče ovoga programskog umjetničkog dijela, onaj naslov je na dubrovački pisci, svjetski pisci, dakle, Shakespeare i Molière, dubrovački pisci, a Držić, svjetski pisac. To je bila neka ideja vodilja gdje se želi prije svega imati praizvedbe u toj prvoj sezoni. O čemu se radi? Mi ćemo imati naslov na Tri kralja Shakespeare-a koji se piše na dubrovački, ne u smislu da se on prevodi na dubrovački, dakle doslovno, nego će se po onim istom formulom Francesarija, ako što su recimo naši Tudišević i družina oko njega, de facto reinterpretirala Molijerove komade i stavljala ih u dubrovački kontekst i sredinu. Tako nam je kolega i profesor Matko Sršen, kao dramaturg i pisac, i kolega Ivica Kunčević će nam raditi jednu Inglezariju. Tako smo uvjetno nazvali, to će dakle biti ta Shakespeareova na Tri kralja, koja se de facto sam komad se odvija u Dubrovniku, to je profesor Torbarina jako dobro argumentirao, tako da ima tu više razloga zašto smo odabrali baš taj komad, jer on vezan uz Dubrovnik i samim tim ćemo dobiti jednu novu dramu dubrovačke dramaturgije. Dakle, jer malo je mjesta koje se mogu pohvaliti time da od već nekih 600 godina de facto mi imamo kontinuiranu scenu pisanja drama u Dubrovniku. Što mi ovim nastojimo još i produžiti i osnažiti. I isto tako u tom svjetlu ćemo imati i drugu premijeru, odnosno i drugu praizvedbu opet, gdje će se Skapenove spletke, će naš dragi kolega akademik Luko Paljetak uraditi istu stvar, dakle sa Molijerovim tekstom Skapenove spletke. Treći naslov će biti nešto što je nazvano uvjetno igre show. To bi bio neki jedan onako malo moderniji pristup, jedan patchwork, pastiš, kako to nazvati, neka vrsta stand-upa u kojemu će se u toj nekoj formi nekako proći kroz povijest i dubrovačkog kazališta i kazališta ljetnih igara, kroz sve neke anegdote i ljude koji su vezani bili uz to. Jesu li scenci, jesu li glumci, jesu li redatelji, jesu li, a možda se koji političar pojavi, to ćemo još vidjeti. Uglavnom, to je bila jedna modernija i, ajmo reći, suvremenija estetika. To će nam kolega Matko Sršen režirati. Samo sam zaboravio napomenuti da nam profesor Juvančić režira Skapenove spletke kao drugi nastav. Evo, svi ih znaš ovdje više manje u ansamblu, ne više manje nego apsolutno svih. Jesu li te oni onako lakše zbog toga prihvatili? Nije bilo nekog straha ko će doći, ko će se javiti, ko će biti? Znamo se već oduga, sa svima ima dobar kontakt, odličan kontakt. Znate kako su ljudi,
treba pošteno raditi i onda neće tu biti nikakvih problema. Da će biti problema, da će biti ne znam kakvih situacija, sigurno će biti, ali ja se sam sa sobom posvađam dnevno 10 puta, tako da mislim... Ovo ne zvuči dobro. Zvuči istinito, realno i svi to znamo. Naravno, ali sve su te svađe, naravno i želje da i sam od sebe čovjek izvuče nešto bolje. Jeli, tako da tih situacija i kazalište je tako, to je posao energije i posao suradnje tu. Da nema scena gdje se, da nema situacija kad se nešto događa, opet ista stvar, nešto se krivo radi. Ali mislim da pa imam i potporu ansambla, da imam i potporu šire društvene zajednice, što bi se reklo prije. Tako da se veselim se izazovima i probat ćemo raditi na ljudsku. I, pa što na Bog da, kazalište je čudna biljka, to on ništa ne može garantirati. To 100 puta rečem, vi da namjerno idete raditi loše predstavu, može vam ispast dobra. Yes. A to da želite sve najbolje, da može propast, to se podrazumijeva, to ide u opis radnog mjesta. I šta, ja ti želim puno sreće i puno uspješnih projekata i da odradiš taj 4-godišnji mandat, ali stvarno ono cijeli, iskreno se nadam. Ne iskomplicira. Mm-hmm. Ajde malo radiš ovaj posao kojega si namjeravao u životu raditi. Lijepo, evo, iskoristio bi možda i ovu priliku samo naglasiti da isto, baš sam sad prilikom preuzimanja smo malo razgovarali i ovo je de facto neka prva primopredaja koja de facto prolazi na nekako mirniji način nego što su sve prethodne prolazile i uz puno neki, ajmo reći, realniji pristup i puno neki konkretniji poslovni pristup. Baš je uvijek prošlo... teatar ako teatr. Ma tako nekako, baš je nekako prošlo kako treba proći. I nadam se da će se održati. Uvjeren sam, naravno. Hvala ti lijepo. Hvala vama.